Tradicionalna manifestacija Dan i laništa sportsko-obiteljskog karaktera ove je godine u središtu rasprava. Plakat kojim je ovaj događaj najavljen naišao je na negodovanja članova vijeća gradske četvrti Novi Zagreb-Zapad zbog, kako kažu, natpisa i isticanja ustaških simbola. Postoji i ona druga priča. Organizator je NK Gavran koji je ime dobio po mladom branitelju koji je izgubio život u obrani Hrvatske, a sam klub osnovali su upravo branitelji. Zato mi je bilo čast da vijeće gradske četvrti, ja kao predsjednik, sudjelujem na tim danima i da pomognemo. Dakle, vijeće gradske četvrti je dalo svoju jednokratnu pomoć, novčanu za medalje, za pehare i na taj način da smo pomogli koliko mi možemo. Ja. A ono što je bitno, ja bih volio da SDP zajedno sa HDZ-om konačno krene u realizaciju prostora gdje bi NK Gavran konačno odigrao prvu svoju utakmicu službenu na području Laništa. To bi bio potez SDP-a, a ne baviti se politikanstvom na razini vijeća gradske četvrti Novi Zagreb-Zapad.